Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u još jednu našu emisiju u kojoj zajedno pokušavamo s poštovanjem, ali precizno i odgovorno, slušati što nam to kaže Sveto pismo. Danas vas želim pozvati na onu središnju temu iz cijele biblijske antropologije, a to je ključno pitanje o uskrsnuću. Pogledajmo zajedno kakva je to biblijska nada u uskrsnuće, sve tamo od prvih stranica Svetoga pisma. Riječ je onome što nas doista u dubini duše najviše može interesirati, jer se radi o našoj vječnosti. Znamo dobro, kada uzmemo Sveto pismo u ruku, već ćemo na prvim stranicama po prvi puta vidjeti kako se govori o ljudskome životu. Sve od onog tako dobro poznatoga biblijskoga retka, koji na slikovit način opisuje kako je čovjek postao živ, Bog mu je podario dah života i čovjek, kako doslovce sveti tekst kaže, postaje živom dušom. Od tada se Sveto pismo, evo, bavi, gleda na taj fenomen ljudskoga života. A isto tako, nažalost, već na tim prvim stranicama susrećemo se i sa nijekanjem toga života. Naime, znamo dobro da će sveti tekst vrlo brzo pred nas staviti onu izvornu zmijsku laž, kada zmija pokušava, eto, na svoj način zavesti ljude onim tako banalnim pozivom i navještajem da oni neće umrijeti, upozoravaju nas, evo, precizni poznavatelji teksta, da je ta laž zapravo izrečena u svojevrsnoj pjesničkoj formi, ne bi li još više zvučila zavodnički. O ne, vi umrijeti nećete. Doista, znamo da je već unaprijed Božje upozorenje, ne zapovjed, ne zabrana, nego baš upozorenje, stavilo pred nas ljude činjenicu da ima stvari koje su opasne po naš život. I Bog upozorava dobrohotno, nemoj se hraniti onim što je opasno po život, jer budeš li se time hranio, zasigurno ćeš umrijeti. Jasno nam je, upravo o ta dva pola, o te dvije krajnosti, o ljudskome životu i o ljudskome umiranju, ljudskoj smrti, govorimo kada govorimo o uskrsnuću. Pitamo se i gledamo kako to Sveto pismo govori o Božjemu daru da čovjek može, eto, prebroditi umiranje, prebroditi samu smrt. Da bi naše razmišljanje, kao i uvijek, bilo doista pažljivo, ponizno slušanje svetoga teksta, pokušajmo ponajprije pažljivo zaustaviti se na jednoj jedinoj biblijskoj rečenici koja nam govori o nečemu važnome. Nalazimo se u počecima Biblije i govorimo o jednom od praotaca kojemu je ime Henok. Poslušajmo. Henok je hodio s Bogom, potom iščeznu. Bog ga uze. Jedna jedina rečenica koja nam tako puno govori upravo o našoj temi. Već eto u počecima Svetoga pisma, taj praotac ponajprije je važan po tome što on hoda s Bogom. Njegov je životni hod vezan uz Boga, u tome je njegova pravednost. A onda slušamo o onom doista nepravilnom završetku. Nećemo na kraju njegova života čitati ono što je u cijelome poglavlju kao posve normalno napisano. Za sve prije njega, za sve praoce, kao i one koje poslije njega dolaze, čitamo najobičniji slijed. Rodili su se, živjeli, imali svoju obitelj, ostvarili svoj život i potom su umrli. Evo, čusmo upravo, Henok je svjedok da Bog može, evo, u svojoj dobroti stvari postaviti drugačije. Nemamo za Henoka izvještaj o njegovoj smrti, nego govori se jednostavno da ga je Bog uzeo. Uzeo ga je k sebi s ovoga svijeta nakon njegova zemaljskoga života. Nama je da kako još puno, puno poznatije, srcu drago i blisko, čitati kako Ilija, taj veliki biblijski prorok, svoj zemaljski život također završava bez smrti. Zapravo je u toj slici uznesenja, eto, starozavjetnog uznesenja, tako nama drago i poznatoj sa tim plamenim ognjenim kolima, kočijama,
koje eto nisu spektakle za cijeli narod, nego zapravo jedino njegov učenik ili učenik Elizej to vidi, u tome se skriva ono što Biblija hoće reći na isti način i u jednom slučaju kod Henoka i u drugom kod Ilije. Ona glavna, jedina misao jest taj tako obični biblijski glagol, ta riječ koja kaže Bog ga je uzeo. I kada se u Svetom pismu zagledamo original, vidjet ćemo i u jednom i u drugom slučaju jedno te ista hebrejska riječ lakah. A nama je ona važna, ona doista predstavlja evo najobičnije uzimanje, kao kad bih neki predmet uzeo sa stola. Ali mi ćemo se sjetiti, u hrvatskom jeziku kada govorimo o Uskrsu, onda imamo upravo i taj izvorni biblijski glagol sačuvan u onoj riječi koja dolazi upravo od uzeti, vazesti, uzeti. I od toga dolazi naša riječ vazam, jer također znamo da možemo u istoj mjeri primijeniti na gospodina Isusa upravo to, Boga uzima iz groba. Ono što nam je također u svetopisamskim tekstovima važno jest primijetiti da osim evo tih ljudi koji bijahu pošteđeni smrti i umiranja, postoje već u Starome zavjetu dobro poznati izvještaji kako eto baš kod učitelja Ilije i kod njegova učenika Elizeja o tome kako su oni Božjom snagom učinili nešto čudesno, nešto što odskače od prirodnih zakona. Znamo dobro i ona udovica koja je Iliju dobrohotno ugostila, nahranila i ona bogata žena iz Šunema koja je za učenika Elizeja bila evo dobročiniteljica, imale su sinove, imale su jednoga sina koji je nesrećom umro. Ali i u jednom i u drugom slučaju mi se susrećemo s tom nevjerojatnom Božjom moći, Bog preko svojeg proroka, onima koji su evo umrli, sinu udovice, sinu žene iz Šunema, vraća život. Što više, kod toga nam je još zanimljivije vidjeti kako se Elizej još puno više aktivira da bi eto, dozvao toga dječaka natrag u život. Ono što nam je međutim još puno važnije jest zaustaviti se na izvještaju o završetku, eto, o smrti Elizejevoj, gdje ćemo zamijetiti nešto što nam u velikoj mjeri govori o tome koliko je Biblija prepoznala Božju moć koja nadvladava ljudsku smrt. Poslušajmo izvještaj o trenucima kada je Elizej već bio u grobu. Dogodilo se, te su neki, sahranjujući čovjeka, opazili razbojnike. Baciše mrtvaca u grob Elizejev i odoše. Mrtvac, dotakavši se Elizejevih kostiju, oživje i stade na noge. Ovdje se susrećemo s nečim što nas već jako usmjerava prema novozavjetnom gledanju na ljudski život, na ljudsko umiranje i onda na uskrsnuće koje nam Bog daje. Izvještaj je vrlo izravan. Radi se o tome da je Elizej prorok doživioši doista punu mjeru svoga života, već pokojnik, sahranjen je, u grobu je. I onda se prilikom jednog drugog pokopa, zapravo slučajno, zbog razbojnika koji dolaze, tijelo jednog drugoga pokojnika dodiruje Elizejeva mrtva tijela i evo nam onoga o čemu nam Biblija govori. Ne samo prorok, to bi bilo krivo reći, nego duh Božji djeluje preko proroka. I onda, kada je prorok već pokojni, kada je prorok već evo pokopan u zemlju, vidimo da Biblija već u Starome zavjetu jako daleko seže i puno toga govori, a posebno će nam biti drago prisjetiti se onoga što ostaje vizija, proročko viđenje kod proroka Ezekijela. Poznati je to biblijski tekst u kojemu prorok na vrlo poseban način dobiva eto Božji nalog da on sam prorokuje, proriče samome duhu. I tada se zbiva ono što on u viđenju gleda, dolina puna suhih kostiju, ponovno je eto oživljena. Od tih suhih kostiju nastade vojska živih ljudi. Svaki će nam teolog potvrditi, to je slika koja govori o tome da Bog može eto i cijeli narod, ponajviše narod koji bijaše u ropstvu i zapravo na simboličan način je umro,
Bog može cijeli narod ponovno dozvati u život. Riječ je dakako o onome što dobro poznajemo iz Novoga Zavjeta. Ako uzmemo u ruke evanđeoske tekstove, odmah ćemo se prisjetiti kako je gospodin Isus, evo, nasljedujući ono što je već u Starom Zavjetu najavljeno, pokazao kako je on sam gospodar života na taj način da može eto učiniti da netko od mrtvih ustane, to jest može dozvati ljude natrag u ovaj naš, koliko god eto ograničen, skroman i krhak, ali dragocjen ljudski život. Posebno nam je dragocjeno čitati u Lukinu evanđelju onaj poznati dirljivi izvještaj koji izravno govori o Kristovu milosrđu koje je probuđeno zato što vidi majku, udovicu, koja je imala jednog jedinoga sina i onda ga prati do groba. Evo nam prvoga izvještaja o tome gdje se upravo to zbiva. Gospodin Isus pokazuje da može dozvati natrag u život, ovaj zemaljski život, onoga koji je već umro. A puno nam je još zanimljiviji i više nam pojedinosti daje poznati odlomak koji nam govori o kćerki nadstojnika sinagoge, zvao se je poznat je imenom Jair, koja je umrla. Prisjetimo se tog poznatog evanđeoskog odlomka. Poslušajmo. I dođu u kuću nadstojnikovu, ugleda buku i one koji plakahu i naricahu sav glas. Uđe i kaže im, što bučite i plačete? Dijete nije umrlo, nego spava. A oni mu se podsmjehivahu. No on ih sve izbaci, uzme sa sobom djetetova oca i majku i svoje pratioce, pa uđe onamo gdje bijaše dijete. Primi dijete za ruku govoreći, talita kum, što znači, djevojko, zapovjedam ti, ustani. I djevojka odmah usta i poče hodati. Bijaše joj 12 godina. I u tren ostadoše zapanjeni u čudu veliku. On im dobro poprijeti neka toga nitko ne dozna i reče da djevojci dadnu jesti. Evo nam tako dragoga i dobro poznatoga evanđeoskog odlomka koji nam pokazuje kako je sam Isus gospodar života. Ponajprije, on će jasno proglasiti u njegovim očima i ljudska smrt, prava ljudska smrt, može biti proglašena eto tek snom. On, gospodin Isus, može ponovno dozvati u život, a nama je zanimljivo odmah primijetiti kako gospodin čuva taj događaj u tajnosti. Tek su izabrani svjedoci, eto, njezini roditelji, oni birani trojica odabranih učenika. Nije to spektakl za javnost, nije to eto vijest koju treba staviti pred kamere, nego to ostaje otajstvo. Što više, Isus sam kaže da to treba čuvati. A koliko je život ove djevojčice u evanđelju, eto, do u pojedinosti upisan, vidi se po tome što znamo točno koliko joj je godina i vidimo po tome da to dozivanje natrag u život, dakle iz prave smrti, natrag u ovaj zemaljski život, vidi se upravo po zapovjedi da joj dadnu jesti. To je ovaj naš fizički, redoviti život kakav poznajemo. Jasno nam je da ćemo se u evanđeljima moći posebno zaustaviti i na onom još jednom ovakvom eto uskrisivanju, dozivanju mrtvih u život, onda kada gospodin Isus pokaže svoju emociju, zaplače nad grobom svoga prijatelja Lazara i onda pokazuje još jednom kako je njegova riječ, Isusova riječ, upravo obilježena božanskom moći. Ono što evanđelje pokazuje jest da kada Isus govori, onda ta riječ prelazi granicu smrti. Lazar, Isusov prijatelj, može eto i s one strane, to jest tamo gdje su mrtvi, u svijetu mrtvih, može čuti zbog snage božanske riječi onaj poziv, iziđi, a mi se samo prisjećamo. Evo malo prije smo čuli, na isti način gospodin Isus poziva djevojčicu koja je umrla. To je njegova božanska riječ. Biće nam zanimljivo kada budemo jednom promatrali život svetoga Pavla, kako i on u trenutku svoga obraćanja zapravo čuje taj isti poziv. Kada gospodin Isus zove,
onda se eto naš svijet preokreće do te mjere da eto i mrtvi ustaju, a mi dobro poznajemo s prve stranice Svetoga pisma kolika je snaga te božanske riječi, jer ona može, treba reći, još puno, puno više. Može dozvati u opstojnost, može eto stvarati. Predtim je doista ovaj poziv natrag u zemaljski život zapravo jedna mala, puno manja stvar. Ono što nam je posebno dragocjeno u Novome Zavjetu kada istražujemo evo kako to Biblija gleda na uskrsnuće, dragocjeno nam je zaustaviti se na uspjehu koji je gospodin Isus postigao svojom pedagogijom u životu svoga učenika Petra. Na što mislim? Poznat je odlomak iz Djela apostolskih koji nam vrlo jednostavno kaže eto, do koje mjere je Petar doista postao nasljednik Isusov. Dakle, ide za njim, čini ono što i Isus čini. Petar će biti jedan od onih, poput onih starozavjetnih proroka, Ilije i Elizeja, koji može pokojnika dozvati u život. Osoba je to koja nam je i imenom poznata. Osoba je to koja će, kada bude Petar došao do nje, pokazati da je Petar doista pravi, dosljedni učenik Isusov. Zaustavimo li se naime na izvještaju o tom uskrisenju, možemo govoriti o pravoj Petrovoj metodi. Poznata nam je i odmah ćemo prepoznati kako Petar, nasljedujući Isusa, postupa. Ponajprije, on ne čini od toga eto, neki prizor za pokazivanje, nego je sve one koji nisu evo, blisko povezani istjerao. Sjetit ćemo se, gle pa gospodin Isus tako postupa kod djevojčice koja bijaše pokojna. Zatim Petar izgovara zapovjed i tu s poštovanjem otkrivamo najviše što to znači biti Isusov učenik. Baš kao što je učitelj izrekao riječ ustani, tako sada Petar nasljeduje eto, svoga učitelja i on kaže ustani. Onda ćemo primijetiti ono što nam je za evanđeoske tekstove toliko drago. Koliko puta čitamo o Isusovoj pruženoj ruci. Sada je to učenik Isusov, Petar, koji pruža ruku, a odmah ćemo se sjetiti, malo prije smo čuli kako Isus, došavši do Jairove kćeri, nju pokojnu primio za ruku. Lako nam je prepoznati. Petar nasljeduje do utančine upravo onu metodu, onaj način postupanja koji smo malo prije vidjeli da je kod Isusa bio dovoljno plodan da pokojnu kćerku nastavnika sinagoge ponovno dozove u život. Želimo li se upitati odakle takva biblijska vjera? Na čemu zapravo počiva pogled na cjelinu čovjekova života? Možemo otići ponovno natrag do starozavjetnih psalama i ondje čuti kako kralj David izriče jednu misao koja nam itekako otkriva kako već eto, u dubinama staroga zavjeta čovjek ima sasvim određeno očekivanje. Naime, i onda kada David govori o svojoj želji i nakani da obdržava, da čuva Božji zakon i onda kada izriče svoju želju da on, kralj, evo, autor bogoslužja i tolikih psalama, želi blagoslivljati gospodina, želi hvaliti njegovo ime. Lako nam je prepoznati u psalmima i smijemo to doslovce uzeti koliko dugo on to želi činiti. Je li to jedan dio njegova života? Je li to cijeli njegov život ili nešto puno više? Već starozavjetni tekst svojim jasnim riječima koje su, eto, nedvojbene govori o tome da se David, psalmist, sa svoje strane nada kako će to obdržavanje zakona, kako će njegovo blagoslivljanje Božjega imena trajati zauvijek. Uvijek i dovijeka, kaže on istim onim riječima kojima se primjerice govori o Božjoj vladavini. Govori eto o vječnosti kojoj se nada. Ipak nam je u Starome Zavjetu od posebnoga značenja gotovo kao evo, temelj pa ili prekretnica već u počecima starozavjetne povijesti, dragocjeno nam je čuti i prepoznati do kojih razmjera dolazi molitva jedne žene i majke
riječ je o majci Samuelovoj koja izgovara svoj poznati hvalospjev koji će nam biti drag i prepoznat kao starozavjetna pozadina za riječi blažne djevice Marije. A nas iz cijelog tog bogatog teološkog hvalospjeva zanima jedna rečenica koju ćemo pažljivo poslušati. Jahve daje smrt i život, ruši u šeol i odande diže. Vrlo jednostavna, kratka rečenica koja tako puno toga kaže. Ono što Ana govori bila bi sasvim obična stvar kada bi majka Ana svjedočila o svojem uvjerenju da nam Bog daje da živimo i onda kada je došao naš čas, kada je Božja volja da umremo. Eto, od Boga primamo život, a od Boga iz Božjih ruku i smrt u onaj čas kada dođe po njegovoj volji. Međutim, što Ana kaže? Ana upravo izokreće taj poredak pa kaže Bog daje smrt i onda život. Izravno govori o onome što mi poznajemo kao evo, središte naše novozavjetne vjere i početak zapravo evanđeoske radosti, onoga koji je već u šeolu, kojega je eto spustio u taj svijet mrtvih, u podzemlje. Znamo da je taj biblijski izraz, ta biblijska slika zapravo pogled na grobnu jamu. Eto, onaj koji je spušten u grob, kojemu je Bog već dao da umre, i njega Bog može ponovno izvući iz carstva mrtvih. Onome koji je među mrtvima, Bog daje život. Koliko je ta rečenica važna i koliko je ona doista evo, utemeljenje biblijske vjere u uskrsnuće, pokazuje nam i činjenica da ćemo u onom prvom prijevodu Svetoga pisma, kada se želi evo, približiti onda suvremenom grčkome jeziku ta hebrejska misao, pa se onda i pridodaju knjige kao recimo knjiga o Tobiji, tamo ćemo doslovce naći da otac Tobijin, Tobit, ovu rečenicu, ovu misao majke Ane izravno citira, dakako, unutar grčke kulture. Sada će on govoriti ne o Šeolu, nego o Hadu i reći će upravo istu misao. Bog je taj koji odvodi ili spušta u Had i odande uzdiže. Riječ je eto o tome da se biblijska misao Anina do te mjere eto usjekla u vjeru biblijskog vjernika da Tobijin otac to preuzima kao dio svoje molitve, kao dio svojih riječi koje Bogu upućuje. Kada smo kod proroka, posebno nam je dragocjeno zaustaviti se na trenutak kod proroka Hošeje, koji će ponajprije donijeti eto vjeru zajednice. To sada više nije samo pojedinac, nego cijela zajednica, Božji narod koji vjeruje, koji evo pouzdaje se da će Bog njih ponovno oživjeti. Oživjet će nas, čitamo riječ zapisanu kod proroka, a posebno nam je dragocjeno i vodi nas prema evo središnjem otajstvu kršćanske vjere, kada zajednica ispovjeda svoju nadu i kaže Bog će nas oživjeti poslije dva dana. Znamo dobro, tu je već ona šifra i formula koja govori o trećem danu, o danu Kristova uskrsnuća. Također će upravo Hošeja ponoviti tu istu misao o kojoj je majka Ana govorila, kada jasno zapisuje nadu da Bog može izbaviti iz podzemlja, iz svijeta mrtvih, može izbaviti iz Šeola. A kada već kod proroka čitamo onu misao o tome da eto smrt ima svoj trn, svoj žalac i da se pita već starozavjetni vjernik gdje je sada taj nepobjedivi žalac smrti, odmah ćemo prepoznati pa da, Pavao, prvi kršćanski teolog, vraća se i oslanja upravo na Hošeju u svojoj poznatoj misli o tome da je Isus pobjedio smrt i da više njezin žalac nema vrijednosti. Završna misao s kojom želimo eto zaključiti ovaj prvi dio našega istraživanja, kako je u Bibliji prisutna nada u uskrsnuće, vodi nas do proroka Danijela. Ondje nam je ponajprije zanimljivo vidjeti kako će Danijel gledati na ono posljednje vrijeme koje dolazi. Znamo, riječ je o takozvanoj apokaliptičkoj knjizi koja govori o završetku povijesti svijeta. Sasvim konkretne stvari Danijel govori upravo o onome što nas danas zanima. Poslušajmo riječi iz knjige Danijelove.
U ono vrijeme tvoj će se narod spasiti, svi koji se nađu zapisani u knjizi. Tada će se probuditi mnogi koji snivaju u prahu zemljinu, jedni za vječni život, drugi za sramotu, za vječnu gadost. Umnici će blistati kao sjajni nebeski svod i koji su mnoge učili pravednosti kao zvijezde navijeke u svu vječnost. Poznati biblijski tekst za koji se svi teolozi već slažu da je to izravan govor eto o vječnom životu koji Bog može podariti čovjeku, o uskrsnuću, baš onakome kako mi iščekujemo i u koje vjerujemo, ponajprije nam je tako dragocjen jer nas zapravo vraća na ono s čime smo započeli. Ovdje se govori o prahu zemaljskome. Govori se eto o onom materijalu od kojega je čovjek sazdan. I zanimljivo, o smrti se govori kao o počivanju u tom prahu zemaljskome. Jasna je to slika koja nam govori eto o našim grobovima i grobljima do dana današnjega. A onda će, prema Danielovoj riječi, dogoditi se nešto što mi zapravo poznajemo iz svakdanjega našega iskustva. Kada Daniel govori o uskrsnuću, upotrijebit će ono što je to upisano u našu narav. Iz dana u dan, hvala Bogu, mi se budimo. Eto, upravo taj proces našega buđenja za proroka će biti temelj kako on govori i opisuje ono završno buđenje. Eto, uskrsnuće na vječni život koji, nažalost, prema evo prorokovu jasnome sudu, može biti vječna radost, življenje, ali i vječno trpljenje. Nama je, međutim, posebno dragocjeno i vraća nas na biblijski način govora uočiti kako se u tom eshatološkom govoru, dakle u pogledu na vječnost, na završetak i vječnost, zapravo ponovno vraćamo na elemente s početka Svetoga pisma. Čusmo upravo kako će oni koje su učili pravednosti, koji su mnoge naučili pravednosti, blistati kao zvijezde. Riječ je o tome da se, kako dobro znamo, u apokaliptičkoj literaturi ponovno spajaju početak stvaranja, početak svijeta, eto i završetak, odnosno novi početak. Oni koji dobiju nadar vječni život, bit će evo blistavi poput nebeskoga svoda. I kada je riječ o prahu zemaljskome, i kada je riječ o zvijezdama, i kada je riječ o nebeskome svodu, jasno nam je da su to elementi koje poznajemo doslovce s prve stranice Svetoga pisma. A da bi ovaj pogled koji jasno govori o eto, nadi, o onome što doista očekujemo za sve nas, da bi to bilo u Svetome pismu još puno uvjerljivije i osobno primjenjivo, pomaže nam onaj dio teksta u kojem se sada Božja riječ izravno obraća proroku. Nije to samo prorokov navještaj eto, za opću javnost, za svijet i za daleku budućnost, nego ovdje sam Bog poručuje Danielu, ti Daniele, ti ćeš biti taj koji će otpočinuti, smirit ćeš se. A onda ćeš nakon toga, eto baš prema tom konkretnom biblijskom opisivanju, ponovno će Daniel stati na svoje noge, ustati. Biblija, kao i obično, vrlo utjelovljeno govori o nama. O tome se radi. Daniel, jasno je kada mu Božja riječ kaže evo ti ideš prema svome kraju, da u tom počivanju smijemo prepoznati kako Bog zapravo njemu govori o njegovoj smrti, ali onda najavljuje ponovno ćeš stati na svoje noge. Poštovani gledatelji, ovo je naš pokušaj da eto, skromno prođemo kroz biblijske tekstove i uočimo kako to od početka Biblija govori eto, o ljudskoj smrti i o životu. Vidjeli smo kako već počeci Staroga Zavjeta govore o Božjoj snazi da čovjeka poštedi od umiranja. Vidjeli smo da i Stari i Novi Zavjet poznaje taj čudesni fenomen po kojemu je netko koji je već umro ponovno vraćen, eto, baš u ovaj zemaljski život. Vidjeli smo kako se psalmist nada posve otvoreno da Bog može dati vječni život čovjeku. Vidjeli smo napokon i onu tako dragu vjeroispovijest majke proroka Samuela, majke Ane, koja govori baš o toj Božjoj moći, da i onoga koji je već u grobu, koji je sišao u grobnu jamu, ponovno dozove u život, ponovno mu podari život koji samo Bog može dati.
Zahvaljujemo od srca na vašoj pozornosti i pozivam vas, ostanite uz Laudato televiziju.